znate ono kad ste u nekog toliko zaljubljeni da gdje god pogledate vidite tu sliku. I to se događa s Andrejom Plenkovićem. On je toliko zaljubljen u Brisel da on nama u Hrvatskom saboru priča da je u Petrinji cvjeta cvijeće i da ovdje je predivno. On kada priča o Petrinji, on valjda i ovdje vidi Brisel i uređeni grad. I to je sramotno. Sramotno je kako se ponaša prema građanima Republike Hrvatske. Sramotno je, potpuno je odcijepljen od naroda i uistinu na tom svom pijedestalu moći toliko je u oholosti da je čovjek potpuno se pogubio. I Hrvatska mora prodisati i nadam se da na idućim izborima građani Republike Hrvatske će biti pametniji i da stvarno ćemo poslati reputarnicu povijesti koruptivnu pogutnicu HDZ-a. Ono isto što je važno, meni jedino žao naroda jer narod stvarno zaslužuje puno bolje. Drugi dan poslije potresa mi smo bili ovdje, ja sam bio konkretno u Nebojanu, 9 dana sam tamo spavao, dakle, s ljudima, radio svaki dan, i ne ja, i Nikola, cijela tu ekipa, dakle, mnogi ljudi su došli iz svih krajeva Hrvatske, pomoći Banovini. Mnogi su uzimali godišnji, dakle, moji Riječani su uzeli 3 tjedna godišnji i bili su u Nebojanu stacionirani, pomagali ljudima. I to je ono dobro srce Hrvatske, to je ono dobro našem narodu koje postoji, i ja nekako se nadam i duboko vjerujem da će ljudi podići razinu svijesti, da će progledati i da će Hrvatska napokon dobiti i onakvu vlast kakvu uistinu zasluži.